Čovjek ne može ne sjetiti se današnjeg dana prije 7 godina ili 7 godina onih događaja, pogotovo poslije one teško provedene noći u kojoj smo sjedili zajedno nas 5-6 zapovjednika obrane Mitnice, gdje smo razglabali i raspravljali, možda donosili najteže odluke u životu, što uraditi, kako se spasiti, kako spasiti ljude. Znali smo da na Mitnici ima 3-4 tisuće civila, djece, staraca. Vojska je prodirala pravca Sajmišta i presjecala je polako. Zapravo tu noć je već bio odsječen grad, Mitnica ostala. Znači u jednom svom okruženju. Razmišljali smo što i kako izvući Mitnicu. Oni su na Mitnici bili kivni i tu noć je ipak pala jedna teška odluka da predložimo borcima da pokušamo založiti svoje živote za života civila. Tako smo se dogovorili, uspostavio sam radnu vezu sa vojskom i sa njima dogovorio predaju za danas prije podne. Razgovore o uvjetima predaje. I dogovorili smo da ćemo isti dan okupiti sve civile i organizirati što je moguće brže izvlačenje. Oni su tražili bezuvjetnu predaju, međutim zapravo nas trojica smo postavili ipak neke uvjete. Rekli smo da će se vojnici zajedno sa nama predati pod uvjetom da oni organiziraju odvoženje civila u što kraćem roku, što dalje od Vukovara. Osamnaestog 11. bio sam u Vukovaru, u bolnici. Bio sam razdvojen od supruge Višnje, ona je ostala u Borovu. Čuo sam da je ranjena i da leži u Borovo komercu, u skladištu. Tog dana četnici su se spustili skroz do Olajnice i te noći zapravo čuli smo ih kako pjevaju Biće mesa, tlačimo Hrvate i slične pjesme. Ja kao snimatelj, tada više ne bez kamere koja je ostala u Borovu, razmišljao sam samo šta će biti zapravo sad sa mnom, sa svima nama. Poglavito sa mnom jer sam cijelo vrijeme tog rata za Hrvatsku slušao srpski radio preko kojeg su oni najavljivali da će prvog novinara ili reportera snimatelja sa hrvatske televizije kojeg ulove nabiti na kolac. A u tom trenutku izlaska iz Vukovara više nije bilo. U bolnici je bilo tada nekoliko tisuća ljudi i mislio sam da ću među toliko masom ljudi nekako, ne znam, proći neopaženo. Čovjeku to daje sigurnost nekako.
ali kada su četnici došli u početku počeli tražiti da se muškarci odvoje od žena i da se posebno odvedu, i kad su muškarci odvojeni onda je bilo Srbi levo, Hrvati desno. Netko, ne znam tko, ne znam kome, rekao je da sam ja snimatelj sa Hrvatske televizije. I u tom trenutku počeo je zapravo moj pakao. Odveli su me u jednu baraku. Bila je jedna kašeta pive, prazna, na sredini te barake. Na njoj je bila svijeća i jedan molitvenik. Izvodili su ljude i morali su čitati taj molitvenik, katolički molitvenik. I onda su rekli da bi ja sad mogao malo čitati, da za mene imaju jednu lijepu molitvu. I onda su mi rekli da čitam molitvu za mrtve. I tada su počeli, naravno, vikat na mene, prijetiti mi. Ja jednostavno nisam znao šta bi rekao. Samo sam stajao i u tom trenutku jednostavno samo sam krajičkom oka vidio jednog četnika kako podiže pušku i u tom trenutku sam osjetio udarac kundakom u glavu. Pao sam dolje i onda su svi, koliko ih je bilo, 5, 6, 7, ne znam, skočili na mene i počeli me udarati kundacima, čizmama, nekakvim motkama, olovnim cijevima. Te večeri, nakon što sam mislio da će me sasvim sigurno ubiti, u neko doba noći među četnike je došla vojska JNA. Došli su neki oficiri i počeli su nas grupirati i pripremati za evakuaciju. Utrpali su nas u autobuse i počeli nas izvoziti iz Vukovara. Bilo je to dosta velika zbrka. Bila sam jedna od mnogih u skloništu Obučari. Bilo nas je 2000 i dijelila sam njihovu sudbinu, odlučivši da prestanem u tim zadnjim trenucima, osjećali jesmo da je negdje kraj, da prestanem biti novinarka Hrvatske televizije, da postanem obična Vukovarka, da tako kažem, koja čeka svoju sudbinu ili volju Boga. Vjerojatno sam mislila da je to jedini način da izađem živa iz grada. Za Srećka sam čula da je mrtav, da je ubijen negdje kad je iz Borova išao u Vukovar, traži pomoć da izađemo van, koji svi drugi. Bojala sam se, neizvjesnost je bila užasno velika, oči u oči, prolazila sam kraj njih. Primijetili jesu malo moju nervozu, to nisam mogla obuzeti ili eto. I njih sam prošla, jedan me pitao, gospođice, šta ste nervozni? Ne, ništa, sve u redu i prošla sam kraj njih i u tom trenutku mi se činilo da ipak ima šanse. Ja sam inače živjela u Vukovaru i u Vukovaru sam stekla obiteljsku kuću koju smo svojim poštenim radom stekli. Živjela sam sa suprugom Blagom i 3 sina. Moj suprug se uključio u odbranu od prvog dana. Bio je čovjek prema svima i stao je, uvijek imao strpljenja stati sa Srbinom i porazgovarati. I djeca su ostala s ocem, ja sam morala sa najmlađim sinom otići iz Vukovara jer je vrlo rano naša kuća bila gađana direktno sa Orlovače gdje je bila stacionirana ta jugovojska. Mali navodno nije se dao smiriti, išao je za njima i ja sam morala napustiti svoj grad i otići u progonstvo. Dočekala sam sudbinu supruga
koji je poginuo 16.10. Hrabro je branio svoj grad. Bilo bi mi drago da je živ, da uživa sad to što danas imam. Djeca su mi živa, izašla u proboju. I sin je, pošto sam ja bila smještena u Hercegovini, pošao dolje i izgubio mu se trag. Još uvijek ne mogu reći ništa, nemam rezultat nikakav, ali nadam se da će ga Hrvatska komisija za nestale osobe pronaći i da ću ga uspjeti pokopati. Vraćamo se u Vukovar, drago mi je, odlazim često u Vukovar, supruga sam pokopala tamo i djeca kad god odu, odmah bi sutra ponovo išli i valjda ćemo nekad živjeti sretno u svom hrvatskom Vukovaru. Nikada niti u jednom trenutku, niti u jednom javljanju u svoju emisiju Dobar dan, ovdje Hrvatski radio, Vukovaraca, javljali su se svakodnevno, nikada niti u jednom pismu nisam recimo pronašla riječi mržnje niti osvete. Ljudi su uvijek govorili o svom povratku kao o nečem realnom, kao o nečem što će se dogoditi i ne sjećam se da sam ikad pronašla pitanje ili čula pitanje hoćemo li se mi ikada vratiti u svoj grad, nego kad se jednog dana vratimo. I uvijek su ti razgovori završavali sa doviđenja u Vukovaru, kako god to bilo. Vukovar 7 godina poslije. Mislim da je kraj ratu i da je ovo kraj jednog biblijskog ciklusa i početak ostvarenja, neću reći dijela našeg sna, nego ono za što smo se borili. Da sad možemo definitivno zaokružiti Hrvatsku državu i krenuti u izgradnju svjetlije budućnosti. Polako i ti kompleksi prema Vukovaru odlaze u zaborav, nestaju, otvorenije možemo govoriti o stvarima kojih ovih 7 godina nismo mogli. A i velika stvar je što smo nakon 10 kolektivnih pogreba i nakon Ovčare, bez obzira što još preko 800 ljudi tražimo, mi direktno u Vukovaru.
najprije će se skupo obratiti gospodin Tomislav Merčep, utemeljitelj obrane grada Vukovara. Poštovani prijatelji, počeli smo za Uskrs na Trgu Republike, 100 metara odavde. Skupili su se oni koji nas nisu volili i pretili smo. Onda sam im rekao, oni koji nama prete neka se traže domovinu. Danas smo se vratili u naš grad Vukovar. I danas nije vrijeme mržnje i mržnju ne smijemo nositi sa sobom, ali ne smijemo biti prazne glave i prazni srca. Oni koji su rušili naš grad, oni koji su ubijali naše prijatelje, naše rođake, mislili su kad ruše grad i kad ih ubiju, neće više biti Vukovara, neće biti ljubavi za našu domovinu i neće biti više naših prijatelja. A rekao je naš veliki pjesnik, dok je srca biće i Hrvatske, u naša hrvatska srca stisli su se i naši prijatelji i naš grad. I mi ga se sjećamo i volimo ga onakav kakav je bio. I mi Hrvati poručujemo svima, onima koji nas ne vole, onima koji nas ni danas ne priznaju za svoje susjede i onima koji nas danas žele razdijeliti i poniziti. Ovdje smo sva tri zapovjednika Vukovara, jer imamo jednu ljubav, a to je Hrvatska kroz ovaj naš Vukovar. I poruka aktualnoj vlasti. Nemojte dozvoljavati da hrvatski ljudi iz Vukovara čekaju za ostvarenja svojih prava 7 godina. U 8. godini i djeca počinju u školu. Red je da sjednemo i završimo taj posao, da se možemo posvetiti obnovi i povratku ovih ljudi na častan i dostojanstven način, jer želimo Hrvatsku sretni ljudi, jer samo sretni ljudi čine sigurnu i perspektibilnu Hrvatsku. I zato neka naš predsjednik shvati našu poruku da ga želimo vidjeti na postrojavanju postrojbi ne 204. nego samostalnom bataljonu pa do 204. Nek se zna da nijedna nije manje ni više vrijedna. Neka naša hrvatska djeca smiju se i neka se tuđa djeca nas ne plaše ako nam ne smije zlo. Sada će vam se obratiti zapovjednik obrane grada Vukovara i zapovjednik operativne grupe Vukovar-Vinkovci, stožerni brigadir Mile Dedaković-Jastreb. Dragi prijatelji, skoro da nemam što reći. I ja, i Vukovar, i brigada, i Hrvatska, rekli smo sve 1991. godine. Ali kao aneks, želio bih reći sljedeće. Srbi nisu ostvarili što su dobili 1991. godine. Ali imajte svi u vidu da bi to mogli Hrvati uraditi. Našim jalom, nejedinstvom i raznim nekim osobnim interesima da su pojedincima na pijedestalu. I da nas na takav način uvuku ono što nisu Srbi ostvarili u neku veliku Srbiju, asocijacije neke i tako dalje. No, garanti da se to neće dogoditi. Vi ste oni koji su dali živote za Vukovar i za Hrvatsku. Ja sam uvjeren, što je rekao Merčep, sva smo tri zapovjednika tu, svi su zapovjednici tu, puk je iza nas i moram reći iza nas je aktualna hrvatska vlast. Sve smo uradili, osim još moramo samo izbrusiti. Da ne nabrajamo što imamo, od vojske i tako dalje. I sigurno je da će se riješiti pitanje prognanih invalida naših. Znam da nije to sve riješeno. Ali ja vas uvjeravam da mi imamo snagu, iz Vukovara mora ići inicijativa, ne od odgovora prema Vukovaru. I krajnje je vrijeme da se i Vukovar i županija ujedine i da idu inicijative prema gore. I uvjeren sam da ćemo sve riješiti tijekom narednih godina. Boga sve skupa poživio i hvala vam za to. Sada će vam se obratiti posljednji zapovjednik obrane grada Vukovara, brigadir Danko Borković, mladi Jastreb. Osobna isprika i sućut djeci poginulih hrvatskih branitelja u Vukovaru, njihovim suprugama i roditeljima, nakon 7 godina u Vukovaru. Žao mi je što nismo ispunili sve elemente hrvatske himne do današnjeg dana, jer
mnoge majke i mnoga djeca ne mogu doći na grobove svojih najmilijih. Žao mi je što se preživjeli branitelji nisu zajedno našli u istom stroju sa obiteljima, sa djecom i roditeljima svojih poginulih suboraca i zato vas sve ovdje molim i od gostiju zahtijevam, okrenite se oko sebe i potražite djecu, majke, roditelje i preživjele suborce ovoga grada. Nismo došli slaviti, došli smo se prisjetiti dana kad je slomljen međunarodni sustav humanitarnog prava, kad su srpski nacisti i zločinci počeli povampireno ubijati sve one koji nisu Srbi i one koji nisu njihovi istomišljenici. I vjerujte mi, nećemo mirovati dok ne ispunemo i posljednju riječ hrvatske himne. I ono što zahtijevamo, što smo zahtijevali i današnji dan, zahtijevamo od Hrvatske države da postruji preživjele hrvatske branitelje Vukovara. Putniče namjerniče, ovdje skini kapu i pokloni se sjenama onih što padaše za slobodu svog naroda u ime očuvanja elementarnih načela čovječnosti, humanizma, pravde i morala. Putniče namjerniče, ovdje je ulaz u Vukovar. Poslije 7 godina mi smo u Vukovaru. Gledamo u budućnost. Ne mrzimo, nismo za kolektivnu krivnju, ali tražimo pravdu i sud za zločine. Nitko nam ne može zapovjediti da zaboravimo, jer nam je jasno kako smo u tom slučaju opasnosti da se 1991. ponovi. Niti Hrvatska ne smije brzo zaboravljati svoj Vukovar, tu niz hrvatske hrabrosti i ljubavi za domovinom. Taj simbol patnje i izdržljivosti hrvatskih branitelja. Bitka za Vukovar nije završena. Trajati će dok se u Vukovar ne vrate više Hrvata nego je iz njega 1991. protjerano. Vukovarci, borimo se za naš grad svojim povratkom. Samo tako nećemo iznevjeriti sve koji su za Vukovar, za Hrvatsku, za nas u Vukovaru položili svoj život. Danas na ovaj dan bilo je posebno zadovoljstvo vidjeti svu trojicu branitelja, preživjelih branitelja i zapovjednika hrvatskog Vukovara ponovo zajedno. Tu se na ovaj način simbolično pokazalo jedinstvo samog Vukovara, Vukovaraca, branitelja. A ja moram reći, a to i osjećam, da je na njima danas velika odgovornost. Oni jednostavno u svom poslu nisu stali. Vukovar i danas treba braniti, Vukovar i danas treba osvajati, ali jednim drugim načinom, drugim sredstvima. Treba ga osvajati ljudima, treba se vraćati što više u Vukovar, treba ga osvajati iznutra, izgradnjom, obnovom i stvaranjem jednog boljeg života. To je zadaća svih nas, a posebno hrvatskih branitelja koji su toliko srčano branili Vukovar i 1991. godine, brane ga i sada na način da se vraćaju i da obnavljaju svoj grad. Kada govorimo o Vukovaru 7 godina poslije, ne možemo ne sjetiti se kako je to izgledalo 7 godina prije. Kolone izbjeglica, male djece, staraca, roditelja sa vrećicama u ruci izlazili su iz Vukovara. Ta slika potresla je cijelu Hrvatsku i ona je postala dio kolektivnog pamćenja hrvatskog naroda. Vukovarsku tragediju nikada nećemo i ne smijemo zaboraviti. Vukovarac Juraj Njavro je često puta znao reći svih ovih godina da Vukovarci imaju 3 života. Jedan život koji je bio do Domovinskog rata, drugi život za vrijeme srpske agresije na Vukovar, treći život nakon izlaska iz Vukovara. A evo,
čini mi se da Vukovarci danas imaju 4. život, a to je ponovno život u slobodnom hrvatskom Vukovaru. Ja sam branitelj, ja kažem, 1991. godine bio tu u naselju Mitnica. Poslije toga imali smo, kako ja kažem, 4 faze teške. Prva faza je obrana grada, druga logor, treća progonstvo vrlo teško i četvrta možda isto jako teška, povratak koji mi bismo željeli da bude dostojanstveniji nego što je. Pa ja smatram da će biti života tu u ovom gradu, jer ima tu dosta mladosti, vratit će se ljudi. U vrijeme okupacije Hrvatskog Podunavlja na njegovom ukupnom prostoru nije uopće bilo nikakve sigurnosti. Pače, u to vrijeme se teroriziralo sve nesrpsko pučanstvo i dan za danom se stalno prisiljavalo i terorističkim sredstvima i metodama nesrpsko pučanstvo na odlazak sa ovih prostora. U vrijeme prijelazne uprave Ujedinjenih naroda stanje sigurnosti je bilo nešto povoljnije, no u to vrijeme je bilo nemoguće slobodno se kretati, ulaziti i izlaziti na ovaj prostor ili s njega, upravo zbog toga što je stanje sigurnosti bilo upitno za svakoga ko nije bio srpskog etničkog podrijetla. Za vrijeme procesa mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja u ustavni i pravni poredak Republike Hrvatske, kada je Ministarstvo unutarnjih poslova preuzelo odgovornost za stanje sigurnosti, iz dana u dan smo radili na njegovom poboljšanju. I danas, krajem 1998. godine, možemo vrlo jasno iščitavati da se na ovim prostorima u svakodnevnom životu očituje visoka razina sigurnosti, ali bez etničkog kriterija. Danas imamo visoku razinu sigurnosti svih državljana Republike Hrvatske koji se zatiču na prostoru Hrvatskog Podunavlja i stranaca koji se po bilo kojem temelju zatiču na ovome prostoru. To je dakle ogromna razlika. Razlika je u činjenici da u poslovima i zadaćama jamčenja osobne sigurnosti, sigurnosti imovine svih ljudi nema nikakvoga drugog kriterija izuzev pravnog kriterija utvrđenog našim Ustavom, ustavnim načelom da su svi građani pred zakonom jednaki.
Pa prolazeći kroz Vukovar, on je još uvijek, puno se u njemu gradi, ali on je još uvijek porušen. Gledajući te ljude kako danas razmišljaju, razgovarajući sa njima, svi mi nekako vidimo i planiramo graditi svako svoju kuću, a to je način na koji ćemo sagraditi grad. Jer zapravo grad će biti možda i najlakše sagraditi, jer grad smo mi. Ako smo mi tu će sutra biti i grad. Ovdje u Vukovaru, kad smo se sad vratili, jedino što smo stekli duševni mir. Jer smo došli u svoje, došli smo u ono mjesto koje nas, na svakom koraku u stvari, koje nas podsjeća na nešto lijepo što smo doživjeli, jer ne smijemo zaboraviti ono što je bilo ružno. Radi nas, radi našeg zdravlja. A čovjek u svom domu se ipak najslobodnije i najljepše osjeća, jel? Dunav daje snagu. On naprosto čovjeku i gorčinu, i jad, i ljutnju razvodnjava, a i produhovljava ga. Kad ga gledate koliko je silna rijeka. Dunav puno znači nama, bar meni. Svako jutro kad se ustanem, prvo što je pogledam Dunav, da li kiša pada ili sunce sja. Da li su valovi mutni ili se pak odražava sunce u vodi. Prelijepo. Čak i noć. Kad je mjesečina, ono se prospe po Dunavu, po srebru mjesečina. Pa šta ima tu naklješća od toga? Prelijepo je. Ovaj ovdje dvorac, ma koliko god je razrušen, koliko god su ova drveća osakačena i strašno izgledaju bez lišća, ipak daju neku nadu i snage. Evo i tu taj naš muzej, gdje on pomalo diše. Malo pa se nešto dešava u njemu. Ili izložba, ili promocija neke knjige, ili koncert. I to nas hrani na kraju krajeva u stvari. Jer da nema toga i nade u ovim ruševinama, zaista su ruševine, jer treba svaki Hrvat doći da vidi kako izgleda Vukovar, da stvarno stekne sliku da jesu ruševine i da nas okružuju ruševine. Ali svejedno, volim što mi prije. Više nego smo zaraženi. Makar smo stekli dobre, drage prijatelje. I hvala im na tome. Što su nam pružili ruku onda kad nam je bilo najpotrebnije, zaista. I to čovjek nikad ne zaboravi. Tako da ja i njih zovem, još nisu došli nitko. Da dođu da vidi naš Dunav, da dođu da vide naš Vukovar, jer je prelijepo. Sada kad baš počne zima i kad ovo drveće skroz ostane bez svoje odjeće, onda će biti ružno, sumorno, stvarno ružno. Sad još uvijek ima nekog čara, neke ljepote s njim, što je obučeno, pa bilo žuto, crveno, smeđe, bilo koje boje to lišće. Mislim, lijepo je. Zato sam sretna što sam tu. Zaista jesam sretna i to svima govorite kako si krasna, predivna. Eto, još samo jedno da bude poslije. To je preduslov vraćanja ljudi. Zaista. Točno prije 7 godina, Jugoslavenska narodna armija i paravojne srpske postrojbe okupirale su hrvatski Vukovar. A noć koja je uslijedila, Vukovarci će zauvijek pamtiti kao noć užasa. 3000 života samo u tom gradu utkano je u hrvatsku slobodu. Vukovar, 7 godina poslije, još traži svojih 800 građana i branitelja. 25.000 stanovnika toga grada otjerano je iz svojih domova, a utočište su našli u više od 570 hrvatskih gradova i mjesta. Vukovar je postao mrtav grad, a Vukovarci su živjeli za povratak u njega. Baš kao i u 100 dana herojske obrane Vukovara, međunarodna je zajednica glumila slijepog promatrača
a da se nije mnogo promijenila, dovoljno govori zastrašujuća činjenica. Mrkšić, Šljivančanin i Radić još su na slobodi, koju im čini se nitko i ne kani oduzeti. Vukovar 7 godina poslije liječi svoje ratne rane. 19.000 Vukovaraca planira se vratiti svojim, uglavnom srušenim domovima. Do sad je obnovljeno 1600 stanova, a očekuje se završetak obnove planiranih 600 obiteljskih kuća. Obnavlja se i središte Vukovara, jedna od najljepših baroknih gradskih jezgri. Unatoč bolnici, Ovčari, Novom groblju, Hrvatska je pružila ruku pomirenja. Mnogi će reći prerano, ali mudri kažu vrlina je oprostiti, ali ne zaboraviti.